naša sljedeća prezentatorica Inija Jerenčić dolazi iz Zagreba. Inija Pina je putnik koji vidi svijet kroz objekti. Rođena je u Zagrebu, prije brata Lina, Tina, Jana i sestra Veli. Komunikacijski menadžment završava sa diplomskim radom na temu primijenjena medijska istraživanja, fotografija kao sredstvo kulturnog komuniciranja. Koji su uzela na međunarodnom znanstvenom skupu Društvo i tehnologija 2012. godine u Lovranu. Stekla je mnogobrojna iskustva u kulturi, volontirajući za muzeje i festivale, te radeći kao turistički vodič materijalnih putovanja. To mora da jako zanimljivo. Stručnu praksu radi u programu Ujedinjenih naroda za razvoj UNDP u odnosima s javnošću, gdje je uključena u projekte za zaštitu okoliša, te postaje službeni fotograf UNDP-a. U ožujku 2012. godine spakirala je ruksak i uputila se na putovanje Azijom, koje je osvojila svojim kreativnim radom na natječaju jedne turističke agencije. Da, može se i to. Azijom putuje sama 2 mjeseca, te volontira u školi turističkog samostana u Kambođi. Svoje utiske prenijet će vam sama. Kćer koji sam napravila od drveta pomoću uvodne pile koja je pregorila valjda 5 puta dok sam to radila i obukla sam ih u karte svijeta. Ovdje je put kojim sam putovala, znači 2 mjeseca, 4 države. Tamo sam ja, malo kao curica koja se zadržala najduže u Kambođi. Htjela bih vam ispričati da fotografija kao sredstvo komuniciranja može puno pomoći u rušenju nekakvih predrasuda, pogotovo kada smo na mjestima u kojima nikad nismo bili i taj put u Aziju nisam znala ništa prije o tome. I ovo vam je fotografija u Vijetnamu, znači tračnica po kojima vozi vlak. Ljudi ovdje prodaju svoje stvari, kad dođe vlak oni to sve pokupe. Isto tako, recimo, prvi pravi izazov je bio kako preći cestu i jednostavno se trebate zatvoriti oči, imati pravac ravno, prepustiti se tom kaosu koji vlada i sve postaje jasno i čisto. I isto tako, da, ovo je jedna od tipičnih scena koje možete vidjeti u Laosu, na primjer, znači taj splet žica. I baš evo tu je fotografija, može snažno prenijeti kako tehnologija napreduje, kako se sve to mijenja. I nakon tog gradske gužve odlučila sam malo pobjeć u Halong Bay, znači totalno drugačija okruženje i kultura. Tu sam 2 dana probala na brodu, išli smo u špilje, vozila se u kanuem okolo ovih otočića, jela sirovu ribu, egzotično voće, dobila tračkalicu malo, ali jako je lijepo i to je jedno od svjetskih čuda prirode. Znači, tipično prijevozno sredstvo je bicikl i zanimljivo je da možete iznajmiti bicikl za 1 dolar, inače košta 2, znači se ja skompala s jednom obitelji pa mi je čovjek dao za 1 dolar. Iako je mještanima i taj 1 dolar previše, ali imaju kalkulacije kako možete kupiti rabljeni bicikl za 10 dolara. Ovo je bilo s brodićem, smo prelazili granicu Tajlanda u Laos preko Mekong rijeke. Zanimljivo je kako globalizacija, nažalost, i dan danas prodire u te daleke zemlje i vidi se utjecaj zapadnog svijeta koji proždire na neki način sve to. I tu smo došli u malo selo gdje nije bilo signala na mobitelu 5 dana, nije bilo automobila, ništa, tu je bila ova djevojčica. I ne znam, fascinantno je bilo u biti vidjeti kako ljudi ti tamo žive. Ovo je tipičan prizor u Laosu, kako se prodaje hrana. To je na tržnici na podu, znači sirova riba, sušene lignje dolje, povrće, vi hodate, a ljudi prodaju tu ribu. I jako je važno imati na umu mirise. Mirisi su dosta intenzivni, specifični, vuku vam se pod kožu još mirišno 3 mjeseca kad se vratite doma. Ovo je bilo jedno jutro, smo se digli prije 6 i trčali smo na glavnu ulicu sa hranom na prostirkama, svi se lijepo sjednete dolje i onda čekate da dođu budisti iz okolnih pagoda, odnosno hramova, koji žive od milodara i hodaju bosi tako im darinate hranu. Jako je lijepo osjećaj kad nekog nahranite. Ovo je mala Nami, njena sestra, djevojčica s kojima sam se družila tamo 4 dana u tom jednom malom francuskom restorančiću.
crtale smo, učile engleski, hranila sam ih i tako, inače žive skupljanje boca i dosta siromašno. I htjela bih reći da kad budete u neko mjesto, nemojte biti prvim redovima i gledati samo ovaj kič koji je tamo, nego malo zađite u one uličice iza, jer tamo je prava kultura, tamo možete upoznati narod, njihov život i kako oni funkcioniraju, to je ta obitelj koja živi od što radi mreža i prodaje ribice. A ovo je ta školica u kojoj sam bila, imala sam na dan tri razreda, od 10 do 20 godina, predavala sam početni engleski jezik, sve divna djeca, puna znanja, želje za znanjem i imala sam čak scenu da se nisu htjeli dići jednog dana, jednoj večeri, ono, ostali su sjediti, jedna djevojčica biće kao tiče kao homework. I znači, zbilja žele zadaću. Ovo je Angkor Wat, tu sam se isto probudila u 5 ujutro, sjela na bicikl i to je bilo predivno iskustvo, nekih 12 km sam vozila u potpunom mraku dok nisam došla do tuda i čekala izlazak sunca i bilo je jako lijepo, odložila sam ruksak sa strane i pozdravila sunce na travi, ne znam, Angkor Wat mi je ostao onako baš posebno zapamćen. Tako, nakon toga, šta slijedi? Aha, ta učiteljica iz te škole me jednu nedjelju poslala na skuterčić i vozili smo se sat i pol po prašnjavim cestama u Kambođi, dok nismo došli do njenog rodnog sela gdje nema turista, nema nikog. I tu je bio taj mali dječak koji je čekao mamu da završi sa prodajem mesa, mamu inače krojačica, a tata učitelj. I onda smo svi išli u tu pagodu, hram gdje se slavio kraj ljetne sezone, početak kišne. I zanimljivo je, svaka žena moraš imati prekrivena ramena i obavezno izuce biti bos. Sad ćete vidjeti tu. To je bilo jako lijepo u tom selu jer smo, otišli smo kod te jedne žene doma pa smo kuhali mango, to se kuha ko ajvar, ono, 3 sata moraš miješati i onda se izlije na bambusove lišće, se to suši i cijela obitelj praktički živi od proizvodnje tog slastice manga. Da, evo, ne znam, to je fascinantno jer ti ljudi praktički nemaju ništa, a imaju sreću. I nekako su pristupačni, su veseli, simpatični i ne znam, željela sam to kroz fotografiju prikazati da se vidi koliko u biti su oni drugačiji na neki način. Ovo je 50. kat zgrade u Ho Chi Minh City, u gradu 10 miliona stanovnika. To je samo onak, ne znam, pogled kroz novi prozor i kad pogledamo kroz prozor, uvijek ćemo iza njega vidjeti još jedan prozor koji nam otvara nove mogućnosti, tako nikad te nemojte stavljati gledati kroz nove prozore. Hvala.